Pozdrav svima, nadam se da ste svi zdravi, da se čuvate i nadam se da će ovo sve što prije proći i da ćemo početi sa našim treninzima ovdje. Prvi video smo snimili samo za vas da bi vam bilo što lakše proći kroz ovo vrijeme, zato smo odlučili snimiti još jedan video. Uživajte! Za prvu vježbu nam je potrebna nogometna lopta i malo prostora. Žonglirat ćemo i loptu ćemo nakon što smo udarili sredinom krpna stopala uhvatiti rukama. Desna pa lijeva. Desna, lijeva. U sljedećoj vježbi ista stvar, samo nad koljenicom. Između je uvijek lagani skid. Nastavljamo dalje, bacamo loptu, udarimo glavom, uhvatimo rukama. Lopta je na podlozi, radit ćemo fliper, na prstima smo cijelo vrijeme, nema žurbe, polako, svako svojim ritmom. Lagano na prstima. Sljedeća vježba, fliper, samo idemo napred nazad. Nastavak, fliper i vrtimo se u krug. 2 kruga u jednu stranu, 2 kruga u drugu stranu. I druga strana. Ekipa, nadam se da su vam se svidjele vježbe i da se uskoro vidimo na terenu. Pozdrav!